Poštovani slušatelji, u emisiji Kulturni mozaik danas ćemo najaviti 8. festival duhovne glazbe pod nazivom Svjetlost dolazi, koji će biti održan večeras u Zadru. A najavit ćemo ga u razgovoru s gospođom Vesnom Benić, ravnateljicom festivala. Hvala Isusi Marija i dobro nam došli. Evo, poštovanje i svim vašim slušateljima, naravno i radio postaje Mir Međugorje. Dakle, ovo je 8. put da se organizira festival duhovne glazbe Svjetlost dolazi. Počet će večeras u 19:30 u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zadru, ove godine u pomalo neobičnim okolnostima, ali evo, hvala Bogu, imali ste natječaj, prošao je taj natječaj, glazbenici su se javili, kako će sve izgledati i kako će, evo, tko će sve nastupiti. Evo ga, kao što ste i najavili, meni je radost najaviti da će se večeras u Hrvatskom narodnom kazalištu Zadar održati Međunarodni 8. festival duhovne glazbe Svjetlost dolazi s početkom programa u 19:30. Važno je istaknuti da smo mi kompletnu i organizaciju i festival podredili svim epidemiološkim mjerama. Nastupat će 12 izvođača iz raznih krajeva Republike Hrvatske, a od toga jedan izvođač iz Širokog Brijega, Bosne i Hercegovine i jedan izvođač iz Stuttgarta. Evo ga, radost nam je i najaviti da će revijalni gost festivala biti fra Marin Karačić, jedan od najistaknutijih hrvatskih kantautora suvremene kršćanske glazbe, a nama osobno kao organizatorima u druzi Stihovi i note radost je što nam gostuje u gradu Zadru, obzirom da fra Marin Karačić je nastupao diljem Hrvatske i evo ga, ovim putem mi mu želimo dobrodošlicu i u našem gradu Zadru. Gospođo Benić, na festivalu duhovne glazbe Svjetlost dolazi, izvodi se suvremena kršćanska glazba i ovaj festival je natjecateljskog karaktera. Dodijelit će se nagrade za najbolji tekst, glazbu, aranžman, nagrada stručnog ocjenjivačkog žirija i nagrada publike. Tko je sve u žiriju, tko će sve sudjelovati i tko su izvođači ovogodišnji? Tako, evo ga, festival je natjecateljskog karaktera. Mi od samih početaka odlučili smo se da festival bude takve naravi iz razloga kako bi izvođačima na jedan način ipak bili zahvalni za sudjelovanje i jednostavno potpora da se vidi vrijednost i kvaliteta u svim tim novokomponiranim skladbama koje inače i uvjeti su kod raspisanog natječaja. Zato i dalje smo ostali pri tome da festival bude natjecateljskog karaktera, a članovi stručnog žirija će biti gospođa Branka Višić-Karavida, ravnateljica glazbene škole Blagoje Bersa, Nataša Pirc, skladateljica i voditeljica mnogih crkvenih zborova i učitelj klavira, Davor Petrović, glazbeni pedagog i dugogodišnji prosvjetni djelatnik glazbene kulture, inače i voditelj, umjetnički voditelj Klape Intrade, potom i Saša Miočić, skladatelj, glazbeni producent, multiinstrumentalist i ujedno umjetnički ravnatelj festivala Svjetlost dolazi Zadar i voditelj festivalskog benda, premda ove godine će izvođači nastupati uz instrumentalnu matricu i uz back vokale Claudija i Gloriju Krizman, ali evo ga, važno je istaknuti da je Saša inače naš voditelj festivalskog benda koji nažalost evo ove godine neće ju izvođači nastupati uz bend upravo iz razloga kako bi smanjili broj osoba na pozornici Hrvatskog narodnog kazališta Zadara, a ujedno tako i broj osoba u backstage-u. Izvođači odakle su, odakle dolaze? Pa,
Evo ga, mi smo, evo ga, radosni što možemo ugostiti razne izvođače. Evo ga, nastupa nam izvođač iz Bregane, Mihovil Dorotić, Joško i Pedra Perić iz Splita, Frank Boš iz Umaga, Gabriela Lubina iz Imotskog, Zdravko Tomić iz Rijeke, Martina Gučanin iz Stuttgarta, Renata Tabori Barešić iz Biograda na moru, Dino Bišetić iz Splita, Tamara Perc iz Zagreba, Jelena Skokao iz Širokog Brijega, Bosne i Hercegovine, Mladi zbor Crkve Svetog Frane iz Zadra i Petra Antolić iz Zagreba. Evo ga, imamo različite i šarolike ovoga gradove, izvođače iz raznih gradova i mjesta. Kako ste krenuli u ovu priču prije 8 godina, kada je i kako pokrenut festival, s kojom mišlju, s kojom idejom? Pa evo ga, osobno kao kantautor i tekstopisac duhovnih pjesama, iza sebe imam 2 zbirke poezije, duhovne tematike, jedan kantautorski album, autorski album. Nastupala sam osobno na festivalima i nekako svi su mi znali reći, pa Vesna, kako to, evo, dolaziš iz Zadra, Zadar je jedan kulturan vjerski grad, pa kako to da nema festivala duhovne glazbe i u Zadru? I evo ga, malo po malo u meni se je rađala ta neka ideja i razmišljala sam, pa zašto i ne. I priznajem da sam jedno 8 mjeseci razmišljala onako u svojoj intimi pred Bogom, pa Bože, kako bi i nazvali taj festival, mora on imati neki naziv ako bi ga već i organizirali. I tako je onako zabljesnulo u mom umu: ustani za sini, svjetlost tvoja dolazi, iz proroka Izaije 60. poglavlje, 61. ja mislim. I svjetlost tvoja dolazi i evo ga, nad tobom blista slava Jahvina. Ja velim, pa evo, gledaj, svjetlost dolazi, to bi baš bio lijep naziv. I tako smo dali naziv ovom festivalu Svjetlost dolazi. Naravno da su svi počeci bili teški, obzirom da je to za grad Zadar i uopće kao jedan kulturan program bilo sasvim nešto novo. Trebalo je to prezentirati, treba ujedno i kroz ovu organizaciju i educirati javnost. Nekako nam je malo Zadar još uvijek što se tiče duhovne scene slabi u odnosu na ostale gradove, ali evo, malo po malo mi, evo ga, dogurali smo do 8. festivala, a moram reći da i svake godine kao udruga Stihovi i note organiziramo i koncert duhovne glazbe stihovima i notama Slavimo Boga, i to za vrijeme turističke sezone na Narodnom trgu Zadar, što je možda još u većem broju posjetitelja nego na primjer što se tiče festivala. Još uvijek ga moramo razvijati, graditi, ali evo ga, uz potporu grada Zadra, naših pokrovitelja, uz potporu sponzora, uz potporu svih medija koji nas vjerno prate svih godina kao i vi, evo ga, mi malo po malo sve više se čujemo, sve više probijamo taj neki led, da ipak i izvođači i svi naši suradnici i svi oni koji nas prate osjete tu neku sigurnost da je to nešto lijepo, nešto dobro, i evo ga, mi se radujemo ovom festivalu. Da će svjetlost večeras doći u Zadar, točnije u dvoranu Hrvatskog narodnog kazališta u Zadru. Recite mi, ima li još karata, ima li ulaznica, jesu li one ograničene, odnosno je li ograničen broj i na koji način se može doći ako ima još ulaznica? Da, ove godine je ograničen broj posjetitelja upravo zbog okolnosti u kojima se svi nalazimo. Dvorana Hrvatskog narodnog kazališta također je podređena svim uvjetima,
sa određenim razmacima, tako da je zapravo ograničen broj publike. Mislim 234, to vam ide po kapacitetu i veličine dvorane. Naravno, posjetitelji moraju imati maske, jer je sad preporučeno u zatvorenom prostoru nositi maske. Ulaznice se mogu i rezervirati na vrijeme pozivom broja blagajne Hrvatskog narodnog kazališta na 023 314 552, i evo ga, ili na vrijeme kupiti karte sad do pola sata prije samog početka programa, koji počinje u 19:30. Svi koji žele poći večeras, dakle, na Festival duhovne glazbe Svjetlost dolazi, koji će se održati u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zadru, imaju ovo još vremena, možda kupiti karte i poći na ovaj festival. Još što sam vas htjela pitati, za nagradu publike i za nagradu stručnog ocjenjivačkog žirija. Hoće li publika i ove godine glasovati? Naravno, publika će glasati i zapravo odigrati najveću ulogu, jer oni su ti koji će odlučiti tko će osvojiti nagradu publike i tko će biti ovogodišnji pobjednik festivala, na način da se na glasačkim listićima po rednim brojem može zaokružiti samo jedan izvođač. Stručni ocjenjivački žiri će prebrojati te glasačke listiće na način jednostavno da onaj broj koji najviše je zaokružen pod rednim brojem, to je zapravo pobjednik festivala. A sve ostale nagrade za tekst, glazbu, aranžman, nagradu stručnog ocjenjivačkog žirija, odlučuje sam žiri, koji smo napomenuli, u sastavu od 4 člana. Festivalska statua, možda reći riječ dvije o njoj? Pa, festivalske statue, mi se svake godine iznenadimo kreativnom radom i poznate umjetnice Dunje Koseto iz Zagreba. Ona, evo ga, izrađuje festivalske statue svih godina, koristi staklo u tehnici taljenja, fuzing. Ove godine izradila nagrade od krhotine stakla, zapravo u potresu koji se dogodio u Zagrebu 22. ožujka 2020. godine. Mnogi Dunjini radovi su se od stakla porazbijali i jadna nije znala što da pravi, skupljala je dio po dio tih krhotina i evo ga, tako smo došle obostrano na ideju, pa Dunja upravo od tih krhotina pa izradi neke nagrade ovogodišnje. Nagrade, jer to me podsjetilo na proroka Jeremije, kako kaže Bog, da smo mi kao glina u njegovim rukama. Bog uvijek može, i ako padnemo, ustat se, podić nas, izgradit nas, iznova nas, kao ako se kao gline ne posjede, razbijemo i izraditi, oblikovati. Pa evo tako, evo i ove nagrade, tako da je to došlo onako figurativno, se baš uklopilo za ovogodišnji festival. Baš lijepa. Hvala vam lijepa za gostovanje u našem programu. Nadam se da će biti večeras lijepo u Zadru, da će publika doći i da će, evo, podržati sve izvođače koji će ove godine nastupiti na festivalu. Naravno, mi ćemo vam sve obavijestiti, tko su nam pobjednici, tko nam je osvojio nagradu za najbolji tekst, glazbu, aranžman, stručnog ocjenjivačkog žirija, i evo ga, pozdrav svim vašim slušateljima. Za razgovor zahvaljujem Vesni Benić, ravnateljici festivala Svjetlost dolazi, koji će se održati večeras u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zadru.